mene tražiš? Što, došao si me malo posjetiti, a? Baš lijepo da imaš bujnu maštu. Ali realnost je uglavnom okrutna i dosadna. Išla sam samo bacit smeće. I onda sam čula lavež iz tvog dvorišta. Kućna pomoćnica baš ne radi najbolji posao kad u ovo gluho doba noći ti bacaš smeće. Možda volim noćni zrak. Ko zna. U svakom slučaju ne moram tebi polagat račune. Laku noć. Daj, bacit ću ti ja to smeće. A ti slobodno uđi, natoči si piće. Popij nešto prije spavanja. Ti stvarno vjeruješ u to, U što točno? Da bi ja ušla unutra. Taj film, dragi moj, nećeš gledat. Ući ćeš ti prije ili kasnije. Sanjaj.